Expo Tools of the Future ime je sajma kojeg su organizirale tvrtke Tokić i Bartog. Svrha je naravno okupiti sve one koji se bave servisnom djelatnošću autoindustriji, razmijeniti iskustva i naravno zavidjeti u budućnosti. U Hrvatskoj se tek svakih nekoliko godina dogodi ovakvo okupljanje svih specijalista u autoindustriji. Tu su svi, od gumara, uvoznika autodijelova, eksperata za servisiranje i ostalih grana specifične industrije koja se bavi autostrukom. Tvrtka Tokić jedina je u Hrvatskoj koja ovakav sajam organizira u svojem aranžmanu, okupljajući sve najvažnije sudionike, dobavljače i eksperte. Ovoga puta krovni organizatori su Tokić i Bartog, koji djeluju zajedno pod jednom kapom na prostoru Hrvatske i Slovenije. Naravno, među svim ovim ekspertima ima i studenata, u ovom slučaju sa Strojarskog fakulteta u Zagrebu. Ovo je već sedma evolucija formule student. Za nju ste već puno puta čuli, a ne biste vjerovali, ali dio onog prvog tima, dakle prvih studenata koji su na njoj radili, napravili su zapravo prvi ozbiljan i najbrži serijski automobil na svijetu. A on izgleda ovako, Rimac Nevera, auto koji ispod 2 sekunde ubrzava do stotke i naravno savija prostor i vrijeme. Današnji su automobili postali jako kompleksni i komplicirani i nije ih lako popravljati na ispravan i stručan način, odnosno mehaničari, elektroničari, mehatroničari i električari moraju se posvetiti cjeloživotnom obrazovanju. Bez toga danas nema uspjeha. To je ujedno i tema ovog sajma na kojem su se prije svega izmjenjivala iskustva i mogli ste se upoznati s posljednjom tehnologijom za servisnu industriju. Tehnologije se mijenjaju. Nekada je auto bio gdje ga je čovjek, vozač, mogao sam popraviti. Otvori haubu, čekić, klješta, malo žice i čarapa, ženska čarapa umjesto remena. To je tako bilo jednostavno, ali danas tehnologije su otišle predaleko, ne možemo na cesti napraviti ništa sami. Baš tehnologija je glavna tema ove manifestacije i zato smo mi tu. Mi smo u povijesti organizirali dva velika sajma ovdje u Zagrebu. Zadnji je bio 2019. i 2024. Tu su baš sada nove tehnologije. Danas će imati priliku preko 5000 ljudi vidjeti te nove tehnologije, što se nudi i što nas čeka u budućnosti. Montirke i balansirke, novi alati, tehnika za dijagnostiku, sve ono što pravoj modernoj radionici treba kako bi bila svjetski konkurentna i aktualna kad su u pitanju današnji automobili. Moderna vozila, a pogotovo električna vozila, nude posebne metode održavanja, a Tokić edukacijski centar je uvijek ovdje kako bi mehaničare podučio da to rade na ispravan način. Današnje automobile nije jednostavno popravljati zbog kompleksnosti novih tehnologija. Naravno, izuzetno je bitno da se mehaničari obučavaju i da naravno taj benefit prenose kupcima, odnosno vozačima automobila. Osim ozbiljne tehnike i tehnologije, zabave i atraktivnosti nije nedostajalo. Trkači automobili sastavni su dio svih ovakvih sajmova, a posebno se isticala Jordan Toyota iz 2005. Mogli ste se okušati u simulatoru i pokazati vozačke vještine, a mogli ste samo upijati znanja slušajući razgovore i komentare, s obzirom da su ovaj sajam posjetili mehaničari iz čitave regije. Najzastupljenije su svakako bile Hrvatska i Slovenija. Danas ćemo imati preko 120 izlagača. Riječ je o svjetskim brendovima. Naravno, ima nešto i lokalnih izlagača. Dolaze u jakom sastavu. Dolaze se predstaviti sa novim proizvodima, ali i sa novim tehnologijama i novim znanjima. Na ukupno 6000 kvadrata doći će nam danas preko 6000 gostiju, od čega 2000 iz Slovenije, 4000 naravno iz Hrvatske. Mislim da će biti poprilična gužva na ovom štandu. Naravno, ovakva posjećenost nas ohrabruje da nastavimo jednako jako raditi ne samo u Hrvatskoj i Sloveniji, nego i u regiji. Naš cilj je regionalno jak i Tokić i Bartog. Tako da do godine možda bude i šira regija uključena. Toliko o sajmu Expo Tools of the Future. Taj golemi i značajni sajam posjetila je velika većina hrvatskih i slovenskih eksperata. Oni će, zahvaljujući ovakvim manifestacijama, biti informirani i u korak s najnovijom automobilskom tehnologijom i servisnom industrijom. A to znači da će naše ceste biti sigurnije.